prema zastupljenosti u sjetvi, krumpir je četvrta kultura u svijetu. Na području naše zemlje, mladi gomolj najviše se uzgaja na otocima te priobalnom području, ali sve više i u unutrašnjosti. Faza cvatnje je pri završetku, a slavonski proizvođači koji nemaju uvjete za navodnjavanje, osuđeni su na vremenske prilike. Sad je on u nekakvoj fazi krupnanja, još uvijek se kožica ljuska, tako da je točno mlad još, ali očekujemo, ne znam, ovih dana nekakvu kišu pa da mu malo pomogne još i da okrupna i da sa količinom prinosa smo zadovoljni, dosta ima, 7-8 komada, to je sad negdje u prosjeku kilogram, kilogram i pol po roviću, ali očekujemo još malo veću krupnoću sa nastavkom vegetacije. Ovogodišnji klimatski uvjeti omogućili su ranu sadnju krumpira, koju je obitelj Vido obavila već početkom ožujka. U samom početku, znači nakon sadnje, imali smo jedan period nakon toplog vremena, jedno naglo zahlađenje gdje nam je temperatura pala i znači nismo dobili onaj efekat ranog porasta što smo očekivali sa temperaturama koje su bile. Međutim, nije ništa naštetilo krumpiru, krumpir i dalje se krenio razvijati. Evo mi sad u ovom periodu već imamo mladi krumpir koji plasiramo na tržište. Prema podacima tržišnog informacijskog sustava u poljoprivredi, za razdoblje od 19. do 25. lipnja prosječna cijena mladog krumpira u hrvatskim prodavaonicama je 6 kuna i 19 lipa, dok na tržnicama iznosi 7 kuna i 80 lipa. Otkup većih količina krumpira nije siguran, stoga mnogi poljoprivrednici svoje proizvode nude na tržnicama, u trgovačkim lancima i restoranima. I jednostavno tako uspijemo progurati svoj dio krumpira, ovaj dio što može proći pored mladog, kao mladi. Jer niko vam ne uzima nekakve velike količine, to je krumpir koji ne može sad trajati mjesec dana. On je izvađen, u roku 10 dana je predviđen da se potroši, jer je uvijek, još uvijek mlad, kožica se ljuska i tu nastaje kvarenje. Promjenjiva klima te česte izmjene sunčanog i kišnog vremena zahtijevaju preventivnu zaštitu kako gomelj ne bi izgubio na kvaliteti. Redovita je i pojava krumpirove zlatice. Najveći problem koji nam nastaje na tržištu nam sredstva su, ja ne bih rekao sve slabija, već zlatica sve otpornija. Pa nam se dešava, oprskamo danas sa jednim sredstvom, ona ne pada. Traži na tržištu nešto novo, novije, jače, sigurnije da ih uništi. Međutim, tu se dešava i problem odmah i karence koje traju. Ako ste danas, najkraće karence su, ne znam, 3 dana, a sve ostale su 7 dana, 14 dana, 20 dana. Ovaj štetnik porijeklom je Sjeverne Amerike, a u Hrvatskoj se prvi put pojavio 1947. godine. Preživljava na dubinu od 20 do 30 cm, a prvi kornjaši dolaze na površinu sredinom travnja. Masovni izlazak počinje kada se tlo dubine do 10 cm zagrije na 15 celzijevih stupnjeva. Imate staru zlaticu koja se pojavljuje, odlaže jaja. Već u tom periodu morate djelovati da bi uništili nju, da ne bi odložila jaja. Ako niste djelovali, dešava se problem. Evo pogledajte, tamo imamo nekakvi pet redi koji smo tobože ostavili si zbog karence da ga možemo ranije vaditi. Međutim, desilo nam se suprotno. Najezda u roku, ne znam, 24 sata, zlatica je počela djelovati i zelena masa jednostavno stradava. Prema riječima našeg sugovornika, taj luksus si ne smiju dopustiti, stoga rade preventivnu zaštitu. Uz sve preparate, zelena masa hrani gomolje u tlu, stoga je cilj svakog proizvođača da ona ostane što kvalitetnija. Jer ona nam skuplja i jutarnju rosu da lijepo uvlači pod sebe, ne znam, kao svojim ljevkom, kupi ga i već nešto pomaže. Osim zlatica, najčešći problemi krumpira su bolesti pepelnica i trulež gomolja. To morate sve obaviti preventivno, ne smijete dozvoliti situaciju da vas uhvati, jer liječenja poslije toga nema. To je, možete samo zaliječiti, ali ne znam, u nekoj fazi skladištenja će vam se desiti da vam se bolest ponovo aktivira i dobivate natruli krumpir i lošu kvalitetu. Prema podacima Državnog zavoda za statistiku, 2015. godine krumpir je zasađen na 10.047 hektara, a 2016. na 9.866. Manja površina nije se odrazila na količinu proizvodnje, jer je 2015. iz tla izvađeno nešto više od 171.000 tona, a 2016. preko 193.000 tona krumpira. Prošla godina pamtit će se po sušnom razdoblju koje se odrazilo prvenstveno na krupnoću gomolja. Ova sezona obećava bolje rezultate. Džaba ako vi imate, ne znam, 10 tona po jutru, a imate iskoristivo, ne znam, 6-7. To je 60%
je ošao kao konzumno i ostalo nam je ostalo sitno, ili smo ga ostavljali za sjeme ili smo ga plasirali, ne znam, kao stočnu hranu dalje. Ove godine već imamo nešto povoljniju situaciju i već sad pokazuje da će prinos biti veća iskoristivost. Tako da će ova slavonska obitelj od 10 imati 8 tona merkantilnog krumpira, a ostatak će poslužiti za sjemensku robu ili stočnu hranu. Tu smo zadovoljni. Znači, imamo u samom početku veću količinu vlage koja nam je, evo sad je baš period kad bi opet priželjkujemo nekakve kiše, jer ovdje na ovoj parceli nemamo mogućnost navodnjavanja. Inače, pratimo plodored, ali ne možete krumpir po krumpiru svake godine zbog potoka, zbog vode i zbog samog rasporeda kultura koje idu u fazama. Obitelj Vido ima zaokruženu proizvodnju. Prema njihovim riječima, od poljoprivrede se može živjeti, ali radni dan mora biti dug. Voćnjak, ratarstvo, jedan dio stočarstva, ne možete imati samo jednu proizvodnju, morate malo to raširiti, jer obično vremenske prilike su te koje nam uvjetuju. Ako je tamo nešto zakazalo, na drugom kraju će možda biti prihod. Tamo smo imali rane mrazeve koje su naštetili voću, vamo povrću. Ti mrazevi nisu naštetili jer je povrće došlo malo u kasnijoj fazi. Pokušavamo na taj način zaokružiti nekakav ciklus i po etapama sezonski da imamo kako završava jedan posao, nastaje drugi. Za seljaka vam kažu, nema godišnjeg, nema sezona, traje cijelu godinu.